Okej. A ovo je spremano? Evo, morat ćemo to. Nova je godina prilika za nove početke. Svake godine ponovo odlučujemo biti još bolji, biti još sretniji, biti još zadovoljniji, kako bi i našim klijentima bilo lijepo s nama surađivati. Veselimo se sticanju novih znanja i nadamo se novim klijentima. Svim suradnicima prije svega želim zahvaliti na predanosti poslu, a svim klijentima na povjerenju koje nam godinama ukazuju. Kako je naš ministar financija Zdravko Marić najavio puno bolju sljedeću godinu, isto tako očekujemo i mi. Vjerujemo i očekujemo da će vlada ukinuti postojeću zabranu rada s PR agencijama, što bi nama u PR industriji donijelo još puno više posla u 2017. Stoga u 2017. godini želimo još puno novih izazova kojima ćemo spremno odgovarati i još više kreativnih ideja koje ćemo našim znanjima i iskustvima pretvarati u stvarnost. Želimo dakle nove planinske vrhove koje ćemo uz naša djela i riječima pretvarati u stvarnost i svijet činiti boljim mjestom. Jer ipak je komunikacija ta koja, ako je prava, Sva vrata otvara. Svima u agenciji MC želim da odnosi sa trenutnim klijentima budu i dalje na vrlo visokoj razini kao što su bili i do sad. Svima naravno želim i vrlo uspješnu 2017. godinu, a što se tiče nekakvih novih klijenata, njima se svi u agenciji jako veselimo, zato što uz nove klijente dolaze i novi zanimljivi projekti koji će sa sobom donijeti puno učenja i novih znanja. Uvijek težimo ka bolje i zato želim puno uspjeha u našem poslu, zadovoljstva kolega i poslovnih partnera, te puno uspješnih i zanimljivih projekata u novoj 2017. godini. Nova poslovna poznanstva, nove suradnje i iskustva, no jednako tako i nastavak odlične suradnje sa postojećim klijentima. Uz to svakako dolaze i nova znanja kojima se uvijek iznova raduje. A ona su tu naravno svaki dan, samo ih treba prepoznati i iskoristiti na najbolji mogući način. Želim da i dalje budemo usmjereni na postavljanje najviših standarda u domeni odnosa s javnošću. Prije svega u nadolazećoj 2017. godini želim svim svojim kolegama kao i poslovnim partnerima puno zdravlja i sreće. U nadi da će nam iduća godina biti bolja nego ove prethodne i da ćemo konačno izaći iz krize u kojoj se već dugo vremena nalazimo, želim svima sve najbolje.